A u našem posebnom prilogu danas očekuje se da će se do kraja ovog tjedna u republikansku predsjedničku utrku uključiti guverner Teksasa Rick Perry. Mnogi vjeruju da bi se on mogao prometnuti u glavnog favorita za osvajanje republikanske predsjedničke nominacije. Bitka za republikansku predsjedničku nominaciju mogla bi dobiti dozu Teksasa. Stvarna akcija događa se ovdje, u Teksasu. Pristaše guvernera Perrya već se nalaze na terenu u saveznoj državi Iowa i pripremaju teren za objavu kandidature guvernera Perrya. Father, our heart breaks for America. Nema nikakve sumnje u sposobnosti guvernera Teksasa da skrene pozornost na sebe. Nedavno je pridobio evangelističke konzervativce kad je predvodio veliku molitvu u kojoj je sudjelovalo 30.000 građana. Perry je peta generacija Teksašanina koji je svoju suprugu poznao još u osnovnoj školi. Nekoć je bio demokrat, no njegovo političko usmjerenje sada je desničarsko i on je čvrst pristaša konzervativnog pokreta Čajanke. Pred vama sam danas kao disciplinirani konzervativni Teksašanin, predani republikanac i ponosni Amerikanac. Perry je trenutno guverner s najdužim stažom u Sjedinjenim Državama te ima idealni životopis za republikanskog predsjedničkog kandidata. Uspio je uravnotežiti proračun Teksasa bez podizanja poreza, a njegova država predvodi zemlju u onome što je trenutno najpotrebnije Sjedinjenim Državama, otvaranju novih radnih mjesta. Samo ove godine u Teksasu je otvoreno 22.000 novih radnih mjesta. U stvari gotovo 40% novih radnih mjesta u SAD-u otkad je predsjednik Obama stupio na dužnost, otvoreno je upravo u Teksasu. Kritičari kažu da bi mu slaba karta moglo biti to što je previše Teksašanin, te da dolazi na političku scenu kratko nakon što je predsjednik bio drugi Teksašanin, George Bush.